Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Onom koji u jednom danu 100 puta izgovori Subhanallahi ve bihamdihi, uzvišen je Allah i njemu pripada sva hvala i zahvala, bit će oprošteni grijesi pa makar bili poput morske pjene. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Dragi vjernici, srdačne selame u ovoj blagoslovljenoj mubarek noći upućujem svima vama sa molbom i željom da naš poziv bude primljen, da naše dove budu, ako Bog da, kabul, da nam se uzvišeni gospodar smiluje, te da budemo od stanovnika dženneta. Ramazan je izuzetna prilika, prilika koju ne propuštamo, prilika koju ćemo, nadamo se, iskoristiti u činjenju dobrih dijela. Vjerovanje i činjenje dobrih dijela su neraskidivi. Ta sinergija, te kuranske riječi nas upućuju da aktivitet, potvrda srca, jezika se ispoljava upravo u činjenju dobrih dijela, te naše prakticiranje i prihvaćanje i poimanje vjere se ogleda u svakom segmentu našeg življenja. Ne podcjenjujući ni jedno dijelo, dobro, osmih na licu, sadaka, lijepa riječ, svakako nastojimo posebno ukrasiti naša dobra djela u mubarek mjesecu Ramazanu. Na 93 mjesta uzvišeni gospodar spominje dobra djela. Na 72 mjesta amenu wa amilu salihati, oni koji vjeruju i čine dobra djela. Ova kratka sura u uvodu, sura Asr, gdje se uzvišeni gospodar kune vremenom, koja je nama, nadamo se, poznata, gdje uzvišeni gospodar kaže Bismillahirrahmanirrahim wala asr, tako mi vremena, innel insane lefi husr, svaki čovjek je gubitnik, osim ille levine amenu wa amilu salihati, osim onih koji vjeruju i čine dobra djela. Vateva saobil haki, vateva saobil sabr, koji preporučuju istinu i strpljivost. Nadamo se, draga braćo, majke i sestre, dragi vjernici, da mi svoju vjeru upravo potvrđujemo činjenjem dobrih djela. Svjesni mnogobrojnih kuranskih ajeta koji nas na to upućuju. Ilustrativna je priča koja nam govori o jednom pobožnom trgovcu koji ostavlja dva pisma u amanet svojoj dvojici sinova, rekavši im: prvo pismo da otvore i pročitaju kada preseli, a drugo pismo da otvore nakon što mu se klanja dženaza i ukop u mezarju. U tim trenucima kada je preselio i kada otvaraju pismo, kada ga kupaju, kada ga gasule, pročitavši pismo, vrlo neobičan zahtjev je isti imao. Rekao je svojim sinovima da mu obuku čarape. Mlađi sin, naravno sa željom da ispuni očev amanet, očevu želju, isto to želi učiniti, dok stariji to energično odbija, znajući da na onaj svijet niko ništa slično nije učinio. Najstrag odlučiše da i ne ispune očevu želju. Nakon što su ukopali oca, proučili dovu na kaburu, učinit će da
pročitaju i drugo pismo, a otac im je napisao: vidjeli ste, draga moja djeco, dragi moji sinovi, na onaj svijet nisam ništa ponio sobom, negoli samo svoja djela. Čak ni čarape niste mi dali da ponesem. Ovo je svakako pouka, da na onaj svijet sobom nosimo samo naša djela. I na ovom svijetu se trudimo što više činiti hajra, što više dobra, svjesni i sljedeći kuranskih riječi, gdje nas uzvišeni gospodar bismillah: ja ejuhel levine amenu takullaha wa latanzur nafsu ma qaddamat ligad. O vjernici, bojte se gospodara i pogledajte šta ste pripremili za sutra. Šta smo pripremili za sutra? Čime ćemo izaći pred gospodara kada bude pred nas predočena knjiga naših djela? Kur'an govori: la yugadiru sakireten wa la kebireten illa ahsaha. Kakva je ovo knjiga? Ništa nije skrila, sve je u tančine zapisala. Jer časti pisari, kiramen katibina, jale munema tefalun, znaju šta mi činimo, šta mi radimo. Zato posticajne su kuranske riječi gdje uzvišeni gospodar u suri Bejine kaže: innel lezina amenu aminu salihati ulajke hum hajrul berije. Oni koji vjeruju i rade dobra djela, to su najbolja stvorenja. Mi želimo upravo da se uvrstimo u najbolja stvorenja. Svjesni riječi poslanika alejhi selam: el imanu bidun wa sebuune el situne šuabetun efdaluha kaulu la ilahe illallah wa adnaha imatatul eza anit tariki wal hajau minel iman. Kaže poslanik alejhi selam da se iman ili vjera sastoji od 60 ili 70 ogranaka. Najveći je la ilahe illallah. I ukloniti prepreku sa puta je također dio vjere, a sastavni dio vjere ili imana jeste i stid. U ovom vremenu u kojem mi jesmo, naravno može ostati zapitanost koliko danas posjedujemo stida prema starijem, prema roditelju, prema djetetu, prema komšiji, prema prijatelju. Znamo li na koji način uklanjamo prepreke sa puta? Da li nam smetaju prepreke na koje eventualno bi naišli ili ćemo biti pasivni promatrači? Najveće dobro djelo je la ilahe illallah. Obraćajući se u hadisi kuci Musa alejhi selam, gospodar kaže: o Musa, kada bi 7 nebesa i 7 kata zemlje stavio na jedan tas vage, a na drugi la ilahe illallah, prevagnulo bi la ilahe illallah. Ova izjava tevhida, potvrda da je samo gospodar naš Allah i snaga našeg uvjerenja, svakako će nas usmjeravati da ćemo biti poslušna djeca našim roditeljima, da ćemo shodno kuranskim riječima uffi wala tenherhuma, da im nećemo kazati ni uh, svjesni da nakon pokornosti Allahu, njegovu poslaniku, dolazi pokornost našim roditeljima, koji će upravo učiniti da na ovom prolaznom svijetu, odnosno na budućem, ćemo umjeti ili znati uživati, jer će naša savjest biti čista, jer smo bili dobro, hajirli, odgojena djeca. Naravno, kao što smo kazali, mnogi ashabi, jedan od njih, Abdullah ibn Mesud, je žalio propušteno vrijeme. Žalio je dan u kojem nije uradio nikakva dobra, nikakvo dobro djelo. Na taj način su funkcionisale prve generacije. Mi danas ostaje zapitanost koliko činimo dobrih djela, koliko smo ista spremni činiti, koliko se borimo na Allahu putu, koliko se borimo da Allahova riječ bude gornja, koliko se borimo za istinu, za pravdu, za sva ona dostignuća koja čine naše društvo korisnim, funkcionalnim i prosperitetnim. Naravno, poslanik alejhi selam nas uči, on nas podstiče, pa jednog dana upita: ko je od vas jutros zapostio? Hazret Ebu Bekr reče: ja. Ko je od vas klanjao
dženazu. Hazreti Ebu Bekr odgovori, ja. Ko je od vas posjetio bolesnika? Hazreti Ebu Bekr također odgovori da je to učinio. Kaže poslanik alejhi selam, neće se niko u kome se sastave ove tri osobine ili tri svojstva, neće se sastati ova tri svojstva, a da neće biti od stanovnika dženneta. Na ovaj način nas poslanik alejhi selam postiče, ukoliko imamo slobodna vremena, da posjetimo naše bolesne. Ukoliko smo slobodni ili u mogućnosti da dženazu obavimo, u Mubarek mjesecu Ramazanu, evo, postimo, kada su naša srca darežljivija, kada je poslanik alejhi selam posebno bio darežljiv u Mubarek mjesecu Ramazanu, te mi isti nastojimo što više činiti dobrih dijela, udijeliti sadaku, prirediti iftar, uputiti lijepu riječ našem prijatelju, izmiriti zavađene, nastojati prije svega biti svjesni koliko je polje dunjalučko široko u činjenju dobrih dijela. Mi želimo danas da osjetimo svu komociju ovog svijeta. Kako? Na koji način? Ukoliko isti nismo spremni činiti dobra. Zašto se nalazimo danas tu gdje se nalazimo i zašto često smo svjedoci određenih nezadovoljstava prisutnih, bilo pojedinačno ili kolektivno? Vrlo je dobra ta zapitano zašto. Koliko budemo činili dobrih djela, primijetit ćemo zadovoljstvo koje se pojačava unutar našeg bića. Odnosno, bit će nam dobro onoliko koliko budemo činili dobra. Hele džezaul ihsani illa lihsan u suri Ar-Rahman, gospodar kaže, zar mislite činiti dobro, a da vam ne bude dobro? Odnosno, ona narodna što posijete, to ćete požnjeti. Mi smo svjedoci da danas tko god čini dobro, on se i nada dobro. Tko god čini dobro, njegovo srce je zadovoljno, ispunjeno srećom i zadovoljstvom. Poslanik alejhi selam kaže, požurite sa činjenjem dobrih djela prije nego nastupe smutnje, mračne, poput mrkle noći, kada će čovjek osvanuti kao vjernik, a omrknuti kao nevjernik, kada će ljudi prodavati svoju vjeru za neko dunjalučko dobro. Na određen način, razmišljajući o riječima poslanika alejhi selam, možemo primijetiti da se također nalazimo u izazovnim vremenima, kada u našoj užurbanosti, u našoj borbi sa dunjalkom sve više primijetimo kako i na koji način ljudi posebno danas na određen način funkcionišu. Poslanik alejhi selam nas podstiče da je Allahu najdraže djelo koje je trajno, pa makar bilo i malo. Taj kontinuitet, ta želja za dobrom treba da bude imperativ vjernika. Kada bi poslanik alejhi selam radio neko dobro djelo, to više nikada ne bi napuštao. Naravno, poslanik alejhi selam nas podstiče da budemo umjereni, da imamo mjeru u svemu i u činjenju dobrih djela. Ova vjera je, kaže poslanik alejhi selam, lahka. Niko se neće hrvati sa vjerom, a da ga ona ne savlada. Budite ispravni i istini se primičite. Kaže poslanik alejhi selam, sredinom, samo sredinom stići ćete. Naravno, poslanik alejhi selam u hadisi kudsi prenosi, ničim se moj rob ne može približiti dražim negoli od onoga što sam naredio. Kao što smo kazali, mnogobrojni kuranski ajeti nas upućuju na činjenje dobra. Uzvišeni gospodar nas pita, jajhel levina amenu limeta kulune mala tefalun, o vjernici, zašto govorite ono što ne radite? Biti musliman, biti vjernik znači imati pri sebi dobra djela, imati pri sebi lijepo ponašanje, imati pri sebi lijep riječnik,
lijepo ophođenje, odnosno biti uzor u društvu i na svaki mogući način svjedočiti svoju vjeru. Uzvišeni gospodar kaže u Abeširil Levina Amenu u Aminu Salihati Enna Lehum Džennatin Teđrim In Tahtihel Enhar. Kaže, obraduj one koji vjeruju i rade dobra djela džennetom kroz koje će rijeke teći. Vjernici, praktičari, vjernici koji čine dobra djela, gospodar kaže, obraduj ih džennetom. Bismillah. Vellevina amenu aminu salihati u lajka shabulu dženneti hum fiha halidun. Takvi će koji vjeruju i rade dobra djela biti vječno u džennetu. Osjećat će zadovoljstvo svojih dobrih djela. Nas, gospodaru, učini od onih koji čine dobra djela, koji se trude što više pri sebi imati dobrih djela. Gospodara molimo, kao što je i Sulejman alejhisselam, i ova dova je svakako upečatljiva u suri Neml, on je molio Allaha gospodara, wan amale salihan terdahu, i učini da radim dobra djela, a da si ti zadovoljan njima. Kada radimo dobro djelo, kao što i Sulejman alejhisselam činio, molimo Allaha da bude zadovoljan našim djelom. Neka naš nijet bude prije svega zadovoljstvo gospodara, a ne, ne daj Bože, isticanje pred ljudima, pokazivanje pred ljudima ili, kako često upotrebljavaju danas tu riječ, populizam, kako bi se pokazali, dokazali, iskazali i na taj način doveli u pitanje svoja dobra djela. Bismillah. Inna allazina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Oni koji su vjerovali i činili dobra djela, milostivi će ih sigurno voljeti. Dragi vjernici, oni koji rade dobra djela i vjeruju, milostivi će ih voljeti. Naravno, poslanik alejhi selam u tumačenju ovog ajeta kaže, Allah kada zavoli nekog roba, onda zovne Džibrila i kaže mu, Allah voli tog i tog, zavoli ga i ti. Pa ga Džibril zavoli, pa kaže stanovnicima nebesa, stvorenjima, da Allah voli tog i tog roba, pa ga i vi volite. Te ga zavoli i stanovnici nebesa i zavole ga stanovnici zemlje. I kada volite neku osobu, a često ne znate ni pravi razlog, osjetite ljepotu u ophođenju, u ponašanju te osobe, znajmo da Allah tu osobu voli. Melek Džibril, melek i ljudi, prepoznavajući dobro koje ta osoba pri sebi ima. Zato i poslovica koja nas upućuje da budemo nesebični, prije svega ima za rezultat da iz našeg srca iščezne svaki oblik zlobe, zavisti, mržnje. Vlastita sreća je nemoguća bez sreće drugog. Naravno, nećemo biti vjernici sve dok ne budemo željeli bratu ono što želimo sebi. Zato molimo gospodara da budemo od onih koji će činiti dobra djela, neovisno o kojem, kakvom ili kojem djelu je riječ. Da li je to borba na Allahu putu, da li je to poslušnost roditeljima, da li je to uklanjanje prepreke sa puta, da li je to osmijeh na našem licu, da li su to riječi utjehe našem bratu u nevolji, da li je to posjeta bolesnika, da li je to nahraniti gladnoga, da li je to prirediti iftar, da li je to u tmini noći ustati i klanjati noćni namaz, da li je to prije nego li uđemo u džamiju na lijep način pozdrav uputiti svome prijatelju i tako dalje.
Mi molimo Allaha uzvišenog da budemo od onih koji su dobri, koji rade dobra djela i koji su čvrsti i iskreni u svome vjerovanju. Neka nas uzvišeni Allah pomogne da u ovom blagoslovljenom Mubarek mjesecu što više uradimo dobrih djela kako bi on, gospodar, bio zadovoljan sa nama, a kako bismo na sudnjem danu bili svjesni da su dobra djela garant naše sigurnosti i da jedino čovjek sobom nosi svoja djela. Da jedino čovjek sobom nosi svoja djela, a mi se nadamo i molimo Boga da prevagnu naša dobra djela u našu korist. Lehama kesebet wa aleiha mektesebet. Sve što čovjek čini, čini u svoju korist ili na svoju štetu. Gospodaru, molimo te, budi zadovoljan sa nama. Amin. Ja rabbil alemin. Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka ne uznemirava svoga susjeda. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka velikodušno ugosti svoga gosta. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili neka šuti.